Sve vas rado pozdravljam i ova misa mi se nekako učini kao predigra za današnje razmišljanje, za ozdravljenje. Za ozdravljenje čovjeka, njegove duše, ozdravljenje pameti, ozdravljenje osjećaja, ozdravljenje srca i prema bližnjemu ljubav. Ozdravljenje. Znači, ima bolest. Nedavno neko reče, trebala mi nam sanitetska inspekcija da nas opere. Prljavi smo totalno. Možda ovo malo oštro zvuči, ali kad malo pogledate, moći ćete priznati da je tako. Sjećate se, prije par mjeseci smo slušali pjesmu Jeseni su milo moje, da su barem u godini troje. A sada, maškare, maškare, maškare. Bože moj, bušari, poklade, maskembal. Dakle, sad to počima i sad su ljudi u tome. 100.000 ljudi danas će, kaže, biti u Rijeci. Hoće ići na misu. Nema toga. Dakle, stara pane me cicenzis, kruha igara. Sada ja se pitam, da li bi bila jedna dobra pjesma kad dođe korizma, da su barem u godini troje korizme. A? Neće niko reći. Što manje korizme, što manje pokore. Stoga nije lako razmišljati u ovom vremenu kad je sve zapetljano, zamršeno, dati neku dobru poruku, kad vidiš da sve tone. Vidimo oko sebe patnje, nevolje, nepravdu, uvrede, ljudi nezadovoljni, ne smiju se, ne pjevaju. Objesili, kaže, svoje harfe o vrbe, sjećate se onog psalma, kad se Izraelci vraćali iz progonstva, sve što je valjalo, nestane. Sve što je lijepo, ja sjećam, kao mladi svećenik u selu sam bio, pa bile klupe ispred kuća, pa tamo fino sjednu s naše ljudi, dobro malo se napiju, pa počnu pjevati. A neki su znali tamburat, pa pjevali. Nema toga. Zašto ne pjevamo? Zadnji put sam rekao, zašto se ne smijete? Zašto šutimo? Nikad, ja ne znam kad sam zapio. Ne znam. Nemam s kim, a pija napice ne mogu. Dakle, vidite, a evanđelje je pjesma. Vjernik bit, to je pjesma. Ti si radost. Pa ti si rođen kao dijete Božje i sad čeka spasenje. Zašto smo to zaglušili? Šta je nama? Šta je čovječanstvo? Možda, pričom jedan zidar, zidao jednu kuću, pa mu taj nije platio. I onda on obično, onaj odžak zadnji zida i kad je od zidao odžak, stavi gor šešir. I ovaj loži, puši, puši, ne možeš ni živjeti. Kaže on, plati, ja ću to brzo, na on ovdje izvadi šešir i fino je divno. Začepili smo nešto. Ja vas molim, možda jutros prigoda, malo je možda rano, ali vas molim da očepimo te pore, očepimo te ventile, da vidimo gdje je to nama zapelo da Bog može nama progovoriti. A kad Bog progovori, sve to postaje drugačije. Mora biti, ne može biti ovako kako je. Mi smo naprosto sami, mi smo jedini, mi smo najljepši, mi smo najbolji, mi najbolje sve, a ništa Bog tu ne djeluje. Bože, pomozi nam imeni svećeniku, malo više pokore, malo više ljubavi, malo više osjećaja,
Malo više pjesme, Marko, pjevaj. Zašto ne pjevaš? Ti si i vjernik, ali i svećenik. Znaš li ti šta je to biti svećenik? Koja je to veličina? Pomozite jedni drugima. Pomozimo jedni drugima. Isuse, pomozi nam da se vrati ta naša radost evanđelja. Budući da je to opća pošast, evo i sebe molim i vas, budimo pristojni barem pred Bogom. Budimo otvoreni, iskreni i kažimo mu, Isuse, pomozi mi da pjevam jer u tebe vjerujem. Dragi prijatelji, danas je nedjelja i ona je nekako središnjica i je središnji dio tjedna. I tom središnjem dijelu tjedna posvećeno je posebno slavlje svete mise u kojima nas riječ Božja hrani. Hrani. Ne samo tijelo. Tijelo onemoća, omršavi, odeblja, usali se, bolesno bude, a duh treba hrani. I zato vidite, danas smo ovdje imali jedan, što bi rekli današnjim rječnikom, jednog tipa, jednog lika, Joba, koji podnosi patnju, koji trpi, pa mu svi iću okolo, šta ti sad tu vidiš da te Bog ostavi, a Job ustraje i bude spašen. Ne viče na Boga što je bolestan. Ogubavi. Oboli. I nema informacije nikakve. Sve stoji na kako je. Kako je kod nas? Dragi prijatelji, možda je najsnažniji, najteže danas što se događa u hrvatskom narodu jeste nestanak hrvatskoga naroda. Nestanak. Dakle, ne pravi nestanak. To je kao da je potop. To je kao da je potres totalan. Dakle, mi smo prošle godine imali najmanje stanovnika u odnosu na otkad se uopće vrši popis stanovništva rođene djece. Najmanje. Šta smo učinili? Ništa. Šta sam ja? Ništa. A moj predsjednik Marko Majstorović kaže sljedeću rečenicu, pamtite ovo. To nikad zaboraviti neću. Moram sve učiniti da mojom krivnjom ne nestane Hrvatska. Dakle, ja moram, a nisam učinio ništa. Šta si ti? Ti? Šta si učinio da ne samo da ti opstaneš? To je ta guba, to je kuga. To je zlo. To je prijetnja. A mi čekamo da će ozgor negdje, kao ono kad se snijeg otopi, pa će past. Ne, neće past drugi snijeg. Ovo je vidljivo. Znate vi kad dojete na more? Pa ne mora niko na pjesku pisat da je slano more. Svi vide. Ovo čuju da je slano. A mi, nama treba pisat da nas ne. Dragi moj Marko, Majstoroviću, koju si ti devimo, to je svećenička ideja. To je dvije noge. Ima i hrvatsku i katoličku. Ne samo jednu, pa šepa. To je ta kuga, guba. O njoj piše i naš Kozarac davno. Piše da nas je obgula bijela kuga. Bijela kuga po svim selima. Naš biskup, nadbiskup Marine je napisao tamo svoja sela kako je bijela kuga vladala, Ivanovci, Marijanci. Nestaje. E, moj Isuse. Zašto nestaje? Jer smo sagriješili. E, to je rad. Jedno dijete, dvoje djece ili nijedno, ili ono što se začne ubijaj. A jeste vidjeli ovih dana jučer kako tuku one babetine, one ljude koji mole? Zamislite vi, Sotona javno izlazi i kaže, nećete moliti.
To je. To je javno. On javno viče, nećete moliti. Mi ćemo ovdje bacat krv, crvene plahte. Tuku se. Jeste sad videli Sotona na dijelu, on ne da da moliš. A nekad i nas guši kad sjedne. Ne, nemoj moliš, šta ćeš molit, cuji. Budi gubav. Otpada ti meso. Otpada ti dio domovine. Šta bi mi trebali napraviti? Nasip. Nasip oko domovine, ne od ti migranata, nego nasip da ne ide više zlo, sad je kasno. Ja sam bio u Njemačkoj prije jedno 3 godine. Imao misu za majčin dan. Došao jedan čovjek iz Zagreba sa 8 djece. Zamislite vi, kaže, dobio je 8-sobni stan. Tako Njemci daju. Svako dijete mora imati stan. Svako dijete mora imati 1000 eura. Kaže, ne moram raditi. A koliko će sam imao? 300 kuna i to. Samo prvu godinu dok žena, kasnije kad počne, ne da, raditi, nema ništa. Leži, koliko će, nemaš par. A za pašče, za čuku, što čuvaš, imaš 500 kuna i hranu. Svaki mjesec, evo, 500 kuna dobiješ. Ste vidjeli gdje je početak, kakva demografija? Ko govori o demografiji? Pa to su lašci. Jučer vidim naš vjesnik đakovački, pun je članaka o demografiji. E, dečki moji, zakasili smo. Mi smo trebali lijepo prije, i država i crkva. Ti ideš u Njemačku, Nešić, dobit će 2000 eura. Ja ću ti dat, ostani. Aha, kome smo dali, kome si ti da? Nikom, ja. Vidite, tako se, to je demografija. Zaustaviš čovjeka, nemoj, vidiš ga da je baba slijepa i onda vidiš preko ceste, prevedeš je. A ne kaže, baba, pazi na autobus. Ne, ne, prevedeš je. Onda si ti napravio baki nešto. Ti, ne, ti hoćeš nešto izvesti, pa da to baka sama, ne, ne, ti. Dakle, vidite, velika je krivnja na nama. Velika, ogromna. Dragi moj Bože, kako je teško razmišljati o ovoj temi ako te boli. Mene to boli. Mene to boli i zaista je teško reći moj narod nestaje. Rekao sam na početku kako mi to lijepo pjevamo. Šta treba uvesti? 3 korizme, 4, 5 korizmi godišnje. I postiti, i pokor učiniti. Vidite, Nineva se obratila i nije je Bog uništio. Sodoma nije. Nema i 5. Ajmo to spaliti. Ajmo opći potop. Ajmo nešto da ljude opomenu. I zato naše apologete neće ništa pomoći. Dakle, čovjek hodajući ulicom primijeti dijete koje umire od gladi i viče, eno ti na nebesima pomoć. Bože, što radi njega? Kaže, ja sam njega stvorio, tebe sam stvorio da to dijete uzmeš, tebe, mene. A dijete umire, ti misli da će neko drugi doći. Tad, tu smo izgubili, mi nemamo više osjećaja, ne mislim na vas samo. Uopće svijet je drven, svijet je hladan, svijet se smrzo, svijet je pun pušaka, svijet je pun raketa, svijet je pun zla. Vidite vi kako se milijarde daju za rakete da se jedni druge ubijaju. Šta mislite da je 50 milijardi dano da nam se rađaju djeca? Bože, bilo bi djeca ko žita. Ne, nema. Zato se ne daju pare. Zato se viče. Zato se ne da moliti. Ajmo dakle, a da su one, oni stanu na neku drugu stranu, pa nek psuju. Ne, ne daju. Vidite, đavo ne da moliti to malo molitve. Šta je to? 100 ljudi kleči, skinulo kapu. Svaka im čast. Svaka im čast. Svijet je danas bolestan. Često puta razmišljam kako je to dobro kad ljudi vide da mogu nešto učiniti. Jedan
Bukarin, dobri, dobev, rođen je u selu Bajlovu. U drugom svjetskom ratu izgubio je sluh od granate. Sada živi u jednoj kućici ručino izrađenoj i svaki dan putuje 10 km uvijek pred pješce do Sofije i tamo prosi. Pa prosi zašto? Prosi i daje da se obnovi jedna crkva. Ne se, ne treba. Pazite čovjek, ovo je fenomen ljubavi. Mi imamo često puta, pa znate i sami, volite neko, joj što si ti meni drag, joj što ti si meni draga, nema niko na svijetu ljepši, bolji. Na jedan put nešto vidi što se ne sviđa, zatvori kapiju, blokira telefon i kaže ne trebaš mi više. Pa ste li te glume? To je odvratno, vrijeđa postojanost čovjeka, vrijeđa dobrotu, vrijeđa ljubav, vrijeđa ono što nešto uloži u nešto. To su naše priče. Moj Bože, kako danas ozdraviti? Pa onda Isus kaže sa apostolima, ajmo malo u 8, oni kažu Isuse, svi te traže. Ste čuli ovu riječ? Isusa svi traže. U ono vrijeme živ je bio ono hodo kao čovjek, a ovdje je u Euharistiji. Isuse, jel tebe svi traže? Nisi rekao ništa. Jel te traže ili ne traže? Šuti, vidite. Isus ne daje odgovor. Isus šuti. Isus šuti kad je nama najteže. Isus šuti i kaže, čekajte dečki, pa ne vjerujete u mene da ja moram govoriti pa da vas volim. Ne vjerujete da ja čuvam ovaj svijet, ali vi morate pomoći meni. I tako prolazi vrijeme. Prolazi vrijeme. Dolaze novi ljudi. Mi smo navukli gubu na sebe. Svugdje oko nas je to. U naše vrijeme se može čuti nešto, kaže ne valja, to nije nešto čista posla. Da netko u nekom poslu nije čist, da nekom poslu nije, da je uprljan i ruku, okaljan obraza, taj ispere sebe i druge dere. Isus kad dotače reče, pa se onda ozdravi ta punica. Dotače se. Guba poniženja. Gdje je ono dobro u nama? Gdje su ti ručkovi, rođendani, namore, planine? Evo mi ovaj priča, prijatelj. Netko ode na skijanje. Nema snijega, ali će biti umjetni snijeg. Pa čekaj dok padne snijeg, pa idi na skijanje. Umjetni snijeg, pa sve, i nema više snijega. Ono što je bilo uvijek na izvoz, ja kad sam bio dijete, padne u 11. i do 5. ne spada Božu. Ne moš ga se otres. A vidi sad nema snijeg. Zato je to dobro razmišljati. Isuse moj, svi tebe traže, ali nekako samo kad im je treba ovako nešto malo riješiti. I zato moramo razmišljati o tome kako je Bog dobar, a često mi puta smo zapostavljeni. Znate onu riječ, sirotinjo i Bogu si teška. Sirotinju ko da niko ne čuje. Kako sirotinja trpi? Rekao sam, milijarde da ubijam. Pazite, mi milijarde da ubijamo, kogod. A za dijete? Isuse moj, dragi, vrati nam to povjerenje u život. Vrati taj život na prvo mjesto. Vrati to, tražimo Isusa. Isuse, ti si život. Kad je Marija rodila Isusa, došao je život. Došao je spasenje među nas. Jesmo li svjesni tog Isusova spasenja? Priča jedna. Jedan dječak, oskudno odjeven, jedne zime u Filadelfiji skuplja otpatke ugljena u vreću,
pokraj željezničke pruge i kad je napunio, teško mi je mukom natovario leđa i nosio kući da se ogriju roditelji i on. No putem idući na jednom uglu sudari se s nekim čovjekom, pukne vreća i prospe ugalj. Sav je bio crn. Dječak je bio zbunjen, kaže: gospodine, oprostite. A ovaj gospodin njemu kaže: dječače moj, nemoj se bojati, ja sam kriv. Pazite, ja sam kriv što si ti to rasuo. Kad ti kažeš da si kriv? Nikad. Uvijek sam ja kriv. Ajmo mi to pokupiti zajedno. I onda kad su nakupili vreću, kaže on: uzmi ti za jedan kraj, ja ću za drugi. Di stanuješ, ja ću odet tebi. Dođe kore negdje u potkrovlju, nađe roditelje. Kaže on ima: dajte mi vašu adresu. I pošalje špediterska kola, puna ugljena, još koje kakvih kutija, hrane i odjeće. Znate li ko je to bio? Bio je to nadbiskup Filadelfije. E, svaka mu čast. Prvi put jedan biskup da kupi ugalj. To je taj događaj. I onda roditelji nisu išli na misu i na vijek. I sad su išli u crkvu. Ne, nisu gledali misu na televiziji, ne zanima i to, nisu gledali kako se paradira, kako se procedira, ne, vidjeli su kardinala, nadbiskupa koji je donio ugalj sa djetetom u prljavoj vreći i rekli su: e to je ta, idemo sad na misu. Skinula se s njih ta guba nevjere. Evo, dragi Isuse, molim te, tebi je sve moguće. Osobito te molim da se hrvatski narod opameti, da oni koji vode ovaj narod jednom shvate: dosta je priče, treba krenuti na djela i u crkvi i u državi. Trebamo svi raditi na tome, ne samo konstatirati kako nas nema, nego: Bože, daj da nas ima. Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji širom svijeta, najveće vaše blago jesu djeca. Ja sam nekad znao čuti od nekih obitelji: šta je vama najveće u kući? Djeca. Je teško. Mama nikad se pelena ne otrese. Nema na more, nema u svatove. Nema nigdje. Jedno plače, drugo daje jest, treće je zima, četvrto šelje u školu, peto je negdje na terenu. Dakle, vi koji imate djecu znate, ali hvala vam za vašu djecu. Hvala vam što ste rodili dijete. A sada vas molim, podržavajte barem snaje mlade, mlade muževe, pomozimo im da ostanu ovdje, jer nigdje i neće tako grijati sunce kao što je ovo naše hrvatsko grije. Amen. Hvala Isu Marija.